Na Fakultetu ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković jutros su predstavljeni osuvremenjeni studijski programi u čijem je središtu razvoj vještina za 21. stoljeće. Predstavnici akademskog i gospodarskog sektora prezentirali su ključne točke aktualnih promjena u postojećim programima te predstavili modele uključivanja u tržišta rada. Osuvremenjeni studijski programi FETA rezultat su analize programa na međunarodnoj razini te su prilagođeni tržišnim potrebama. Rezultat toga jesu definitivno novi kolegiji, up-to-date kolegiji, kolegi koji su u skladu sa digitalnom ekonomijom, odnosno sa digitalizacijom u ekonomiji, sa digitalizacijom u gospodarstvu, kolegi koji su vrlo zanimljivi, odnosno na neki način daju sve veći naglasak na ekonomiju kao pravu, uistinu znanost koja se nerijetko ne shvaća na taj način. Govorim tu primjerice o kolegijima behavioralna ekonomija. Programi su osuvremenjeni i u iskoraku prema STEM područjima. Novi iskoraci fakulteta u skladu su s infrastrukturnim rastom, pa je tako studentima na raspolaganju preko 100 računala opremljenih aktualnim aplikacijama. FET intenzivno surađuje i realizira niz aktivnosti s brojnim relevantnim gospodarskim subjektima, primjerice s uspješnom turističkom kompanijom Uniline. Najviše se to vidi kroz stručnu praksu koju mi izorganiziramo na način da pripremi se materijal, tematika kojom će se studenti baviti prilikom obavljanja studentske prakse, dodijeli im se mentor i oni stvarno u svakodnevnom radu onda sučeljuju onu teoriju koju su dobili znanje na fakultetu sa kako to zapravo izgleda u stvarnom životu i u radu jedne turističke agencije. Studenti koji sami žele razvijati poduzetničke ideje, iste mogu komercijalizirati putem studentskog poduzetničkog inkubatora, u okviru kojeg je do sad osnovano 7 studentskih start-upova. Jedan od njih je i Northeast Travel Agency, čiji su osnivači bivši studenti FETA. Sve što smo stekli ovdje, uspjeli smo primijeniti. Ono što definitivno je da smo tijekom našeg tog školovanja sudjelovali u različitim projektima koje je organizirao fakultet i što nam je definitivno puno značilo u ovom tu poslovanju. Tako da me pogotovo raduje ovo tu što je rekao i dekan, kako se sve više pokušava gurati da se studentima pruži mogućnost studentskih praksi, različitih projekta kako bi bili u što bližem doticaju sa stvarnim svijetom poduzetništva i poslovanja. Uvjeti upisa na Fakultet ekonomije i turizma ostali su nepromijenjeni u odnosu na prethodne upise, pa je tako obavezna završena 4-godišnja srednja škola. Prijave studijskih programa za maturante započele su 1. veljače i otvorene su kao i mogućnost promjene liste prioriteta do 15. srpnja 2019. godine. Upisi na studijske programe provodit će se prema obavijestima i rasporedu objavljenom na mrežnim stranicama.